Psalam 105. Hvalite Gospoda, glasite ime njegovo, javljajte po narodima djela njegova, pjevajte mu i slavite ga, kazujte sva čudesa njegova. Hvalite se svetim imenom njegovim, nek se veseli srce onih koji traže Gospoda. Tražite Gospoda i silu njegovu, tražite lice njegovo bez prestanka. Pamtite čudesa njegova koje je učinio, znake njegove i sudove usta njegovih. Sjeme Abramovo sluge su njegove, sinovi Jakovljevi izbrani njegovi. On je Gospod Bog naš, po svoj su zemlji sudovi njegovi. Pamti u vijek zavjet svoj, riječ koju je dao na tisuću koljena. Što je zavjetovao Abramu i zašto se kleo Izaku? To je postavio Jakovu za zakon i Izraelu za zavjet vječni govoreći. Tebi ću dati zemlju Hanansku u nasljedni dio. Tada ih još bješe malo na broj, bješe ih malo i bjehu došljaci. Iđahu od naroda do naroda, iz jednoga carstva k drugome plemenu. Ne dade nikome da im naudi i karaše za njih careve. Ne dirajte u pomazanike moje i prorocima mojim ne činite zla. I pusti glad na onu zemlju i potr sav hljeb što je za hranu. Posla pred njima čovjeka, u roblje prodan bi Josip. Okovima stegoše noge njegove, gvožđe tištaše dušu njegovu. Dok se steče riječ njegova i riječ Gospodnja proslavi ga, posla car i odriješi ga, gospodar nad narodima i pusti ga. Postavi ga gospodarem nad domom svojim i zapovjednikom nad svim što imaše, da vlada nad knezovima njegovim po svojoj volji i starješine njegove urazumljuje. Tada dođe Izrael u Egipat i Jakov se preseli u zemlju Hamovu. I namnoži Bog narod svoj i učini ga jačega od neprijatelja njegovih. Prevrnu se srce njihovo, te omrznuše na narod njegov i činiše lukavstvo slugama njegovim. Posla Mojsija slugu svojega, Arona izbranika svojega. Pokazaše među njima čudotvornu silu njegovu i znake njegove u zemlji Hamovoj. Pusti mrak i zamrači i ne protiviše se riječi njegovoj. Pretvori vodu njihovu u krv i pomori ribu njihovu. Provre zemlja njihova žabama i klijeti careva njihovih. Reče i dođoše bubine, uši po svim krajevima njihovim. Mjesto dažda posla na njih grad, živi oganj na zemlju njihovu. I pobi čokote njihove i smokve njihove i potr drveta u krajevima njihovim. Reče i dođoše skakavci i gusjenice nebrojene. I izjedoše svu travu po zemlji njihovoj i pojedoše rod u polju njihovu. I pobi sve prvence u zemlji njihovoj, prvine svakoga truda njihova. Izvede Izraelce sa srebrom i zlatom i ne biješe sustala u plemenima njihovim. Obradova se Egipat izlasku njihovu, jer strah njihov biješe nanj pao. Razastrije im oblak za pokrivač i oganj da svijetli noću. Moliše i posla im prepelice, i hljebom ih nebeskim hrani. Otvori kamen i poteče voda, rijeke protekoše po suhoj pustinji, jer se opominjaše svete riječi svojeg Abramu, sluzi svojemu. I izvede narod svoj u radosti, izbrane svoje u veselju, i dade im zemlju naroda i trud tuđinaca u nasljedstvo, da bi čuvali zapovijesti njegove i zakone njegove pazili. Aleluja.